U posljednje vrijeme dosta ljudi ima potrebu skenirati nekakve dokumente, poslati ih e-mailom ili nekako drugačije. E, nemaju svi dostupno računalo niti skener, a svi imamo mobitele koji imaju relativno dobre kamere i Microsoft Office Lens aplikacija i aplikacije slične njoj omogućavaju skeniranje dokumenata putem kamere na vašem mobitelu. Ovo je demo je na Androidu, ali vjerujem da ima i za iPhone-e. E, aplikacija, znači koristi kameru, uslika dokument, ispravi mu perspektivu, poboljša kontrast tako da izgleda kao da je skeniran i omogućavam ga da ga spremite u PDF formatu što je recimo potrebno za ZPP DOH obrazac da svi dokumenti budu skenirani u PDF formatu. E, kad otvorite aplikaciju, ona pokrene kameru, gore imate opciju za blic kako da koristi, znači stalno upaljen kao lampa, upaljen po potrebi, upaljen uvijek kad slikate, ugašen. Ja ću ga ostaviti upaljeno kao lampu, bolje radi onda dokument ljepše izgleda. Dole birate da li skenirate dokument, posjetnici ili želite samo fotografiju uslikat pa sami uređivati. Ja ću izabrati dokument, vidite kako on označava, znači, možete slikati iz iskosa i tako on će sam ispraviti perspektivu. Evo sad ćemo ovako ovaj okvir koji se pojavi, ono znači dokument, kao što vidite ispravi perspektivu, poboljša kontrakt da bude čitljivije. E, dole na ovu tipku možete dodati još jednu stranicu, znači ako morate i drugi, drugu stranicu slikati, skenirati. Evo ga. Evo, sad imamo dvije stranice. Što je bolje osvjetljenje, to će dokumenti bolje ispasti, bolje da su na kontrastnije površini možete birati da li dokument i naknadno znači možete vidjeti fotografiju kako izgledala prije obrade. Čeka izaberete dokument, vidite kako on to obradi. E, možete tekst dodati nekakav na dokument. Raznih boja staviti ga gdje hoćete. Možete i označiti na dokumentu nešto i to spremiti. Stisnete na crvenu kvačicu. on vas pita u kojem obliku galerija. Znači snima kao fotografiju. PDF, OneNote, jpg, bude u galeriji. PDF, OneNote, to je od Microsoftove note. OneDrive, to je cloud drive od Microsofta u Wordu. Da vam napravi Wordov dokument ili PowerPoint. Ja ću sad PDF, gore je naziv. Ostavit, ostavit ću sad kako je. I spremi on izgenerira pdf i evo kad ga otvorite otvorite sa nekim pdf vidite kako to izgleda evo to je to pretplatite se na moj kanal pretplata je besplatna